Veliki pozdrav svima, više ne brojim ko zna koja po redu epizoda Kavo kripto, kripto uz kavu. Ovo će biti posljednja rubrika ove godine, zato jer sutra je zadnji dan doček nove godine, sutra neću snimat kripto uz kavu, vjerojatno možda neki kraći video. Sad ćemo se baciti na kripto novosti, kripto vijesti, što sam to spremio za vas. Naravno da želim otvoriti sa ovom temom, budući da je ostalo još samo jedan dan do kraja godine, želim vam pokazati, uspjeli smo, evo, skupiti 1000 eura u potu za nagradu, znači jučer je par ljudi se registriralo i evo uspjeli smo probiti 1000 eura što znači već 100 sudionika imamo unutra u izvlačenju, neko od vas će osvojiti 1000 eura, mislim da nije loše 1000 eura dobiti, tako da eto uspjeli smo, ja sam vjerovao da ćemo doći do 10.000, bio sam x10 u krivu, ali nema veze, 1000 eura nije loše, neko će ih dobiti, još uvijek traje nagradna igra, svaki sudionik dobiva 20 eura, čisto da znate sve što trebate napraviti da bi sudjelovali u ovoj nagradnoj igri. Imate link u opisu videa, registrirate se na minjašnicu Kriptomat i kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura, holdate mjesec dana i to je to. Ako ne želite riskirati, kupite USDT, kupite stablecoin i upadate. Znači, ne možete ići prema dolje, nećete ništa izgubiti, dobit ćete 20 eura bonus jer ste sudjelovali, a neko će biti od vas izvučen za ovih 1000 eura. A ako ste već od prije napravili nalog na kriptomatu, a još nemate kupovinu već od 100 eura, onda je dovoljno da se logirate na vaš account, imate link dolje, logirate se, kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura i vi isto ulazite u izvlačenje. E sada ovako, sada ovako idemo se baviti kripto novostima, jučer je odjeknula ta vijest u, u kripto zajednici, BMW, BNB, suradnja, BMW na, na, na razini cijelog svijeta ide u veliko partnerstvo, i tako dalje, i onda su mnogi to prenijeli, mnogi su zaleteli, mnogi nisu dobro proveli informaciju o čemu se tu radi, i onda su mnogi pali u euforiju, međutim, radi se za sada, Ja isto je jako dobra vijest, Odmah da se mi razumijemo, jako je dobra vijest, međutim radi se samo o BMW na Tajlandu, oni znači idu u taj rewards program i zaista je BMW i tako dalje, međutim na Tajlandu je, tako da ako ste na Tajlandu super, ako niste na Tajlandu onda to samo gledamo kroz neku prizmu dobre vijesti sa potencijalom da možda u budućnosti to onda, da je to neki recimo tesni poligon, ako oni tamo budu zadovoljni pa da onda krenu na, na cijeli svijet. Idemo mi dalje, Binance Luna. Luna Classic, Binance, svi znate koji pratite projekt oko Lune, znate da je Binance imao onaj burn mehanizam da, da svaki tjedan su spaljivali Uh, određen postotak od svake transakcije, međutim sad je taj burn mehanizam pauziran. Iskreno, toliko me Luna zanima da me ne zanima, pa nisam ni pratio zašto su pauzirali, što se dogodilo, ali ako pratite Lunu, čisto da znate da je pauziran burn mehanizam. Pa eto i ta vijest. Kad smo već kod binance Binance je, uh, meni piše, Binance objavio jučer, a ovo sam se zapisao jučer, znači ovo je Binance objavio prekjučer. Znači s ovom vijesti kasnim, ali svakako dobra vijest za Tezos, Tezos ako pratite Tezos, ne znam da li ste čuli za Tezos, mnogi onako koji prate sport najviše znaju Tezos po tome što je Tezos sponsor Manchester Unitedu pa sad kad izađu slike i dan danas, recimo Cristiano Ronaldo nije više član Manchestera, kad izađe neki članak vezano tamo na uh, Uni Bible, nemam pojma kako se zovu te stranice na Facebooku, ono stranice imaju 10-15 miliona followera, Sport Bible, tako nekako, pa objave sliku Ronalda kako se isteže, a ono Tezos stoji na majici i dan danas pa, pa ima par miliona tako da, Tezos, znaju ljudi za Tezos, ali Binance je objavio da od sada daju 7% godišnje na staking Tezosa. Tako da, ovo zaista nije, no, nije loše. 7% API godišnje, onaj ko misli long term na Tezos, eto čisto i ta informacija. A milijarder Tim Draper, on kaže da Bitcoin rast od 1300% da je neminovan i da će se dogoditi po svim njegovim projekcijama. Nije loša, nije loša njegova projekcija. E, to je što se tiče milijardera Tim Drapera. Ne znam da li pratite Da Vinci, Jeremija, to je jedan od prvih ljudi u svijetu koji su ulagali novac u Bitcoin i ja mislim čak prvi čovjek na svijetu koji je snimao videa, koji je snimao videa o tome i pozivao sve svoje followere tada, na tadašnjem YouTube kanalu, pozivao sve svoje followere da kupe Bitcoin, mislim da je tada cijena Bitcoinu bila, koliko, 2 dolara, tako nešto, 1-2 dolara. Čovjek koji sada živi, živi doslovno svoj dream i sad ću vam pokazati koja je njegova projekcija za 2023. godinu. On kaže Bitcoin 35.000, što znači sa ove sadašnje cijene, otprilike x2 i nešto sitno gore, nije loše, po tim projekcijama. Doduše 2023. tu ulazimo već u godinu kad se bliži halving, moguće da će se dogoditi neka velika euforija krajem godine. Svašta, na, znate ono, buy the rumor, sell the news. Znači puno će se pričat prije halvinga, a kad se halving dogodi vjerojatno će biti neko mirovanje pa će tek mjeseci iza halvinga se nešto dogoditi. Ethereum 2500 dolara i više i BNB 400 dolara ili više ako Binance preživi. Ovo je, ovo je zanimljivo. Ovdje se odmah, on se ovdje odmah ogradio sa, sa, ovim ako Binance preživi. Naravno svi vjerujemo da će Binance da će Binance preživiti, a kad smo već kod, kod binance CZ ili ti ga Chang Peng Zhao, a, on vjeruje u 2023. godini da se bull ran vraća, bull market da dolazi, da nema šanse, da je to to. Tako da, da nema šanse da se ne dogodi. Tako da, ja mu vjerujem i volio bi da se dogodi, a mi idemo dalje, jedna jako zanimljiva objava, znači, ovo je, kako je čovjek se sjetio, ja mu se klanjam, evo, ako ja nisam zaslužio like za ovaj video, evo, on je zaslužio, stavite jedan like ispod, ovog videa, podržite razvoj kanala, podržite YouTube-ov algoritam, taj na like će mi puno, puno pomoći. A što mi ovdje imamo? Čovjek je znači stavio majnere, on znači majna Bitcoin, ali je rasporedio energiju koju majneri oslobađaju tako da si je napravio grijanje cijele svoje kuće, kroz napravio sustav grijanja, znači kroz toplinu koju oslobađaju majneri. E ovo već je ono, graniči sa genijalnošću. Tako da stavite vi jedan like za njega slobodno, nećemo se ljutiti, a mi idemo dalje. Jedna jako zanimljiva vijest a, vezana za, za mikrostrategi. on u ovom trenutku posjeduje 159. bitcoin. Svaki 159. bitcoin je, je već sada njihov. Tako da, ljudi, oni očito znaju što rade. Bavit ćemo se s njima u drugom videu, vjerojatno će to biti sljedeći video danas, tako da slobodno nakon ovog videa pro, pro, potražite još videa na kanalu kasnije. A ja sam negdje pročitao da je, e sad, ovo mogu faliti. Jednostavno, nije mi toliko bila nekako ni bitna informacija, nisam se zapisao, a sad opet kažem, čekaj, čekaj malo, možda bi bilo dobro ipak obraditi ovu informaciju malo, malo sa ljudima. Znači, mi pričamo o podatku o 74 do 75 posto od ukupnog bitcoina koji je u cirkulaciji da se nalazi na cold storage -ima. To je bila vijest. E sad postota gore-dolje nebitan je za ovu priču i nije relevantan jer mi sad on ne treba taj postotak, ali mislim da je preko 70%. I onda ljudi koji, koji su onako malo površno u kriptu, sve to gledaju onako navijački, malo isprate, malo ne isprate, onda oni su to rekli aha, to je ta pobjeda protiv sistema, Bitcoin je rješenja za sve probleme, Bitcoin je to da pobijedimo bankarski sustav, da pobijedimo moćnike. Jeste li vidjeli, preko 70% Bitcoina je već na cold storage -u. Je, je. Ali to nije Bitcoin od tebe, mate, ante, susjeda, pere, samo. Na cold storage se računa i onaj Bitcoin kojeg Binance drži i kojeg MicroStrategy drži i kojeg, nemam pojma, Tim Draper drži i Armstrong i, i, nemam pojma, i kitovi i svi veliki igrači i fondovi. Znači, kogod drži Bitcoin na cold storage -u je u ovo uračunat. Tako da, veliki kupuju dok se mali boje. Tako da, neće baš to biti pobjeda malog čovjeka nad, nad sistemom, nad sustavom. To će biti za 15 godina opet da će uh, mali ljudi, uh, ta neka niža klasa gledati ljude koji imaju Bitcoin kao neke uh, prvoborce, kao neke koji su se okoristili, kao neke koji žive svoje snove, kao neki koji su uzeli milijarde, kao oni bogataši koji su se dokopali svega, a mi mali jadni nama ostaju mrvice. Evo sad se dijele, sad se dijele Bitcoin, nikoga ne želi kupovati. Nikoga ne želi kupovat, što znači za pet godina, deset godina, niko se nema pravo žaliti. I pred sam kraj pozivam vas, iskoristite ovo vrijeme do kraja nove godine, link je u opisu, sudjelujte u nagradnoj igri, možda upravo vi osvojite tisuću ili više eura, zaista bio bi to dobar početak godine. Jedan like, puno će mi pomoći, vidimo se uskoro, veliki pozdrav.